Za biskupa Komaricu od Marinke. Biskup naš Komarica propovjedi duge ima i ponavlja stalno svima. Dobrodošli Vujnovčani, dobrodošli Šargovčani, moji mili Novakovčani, dobrodošli ljudi svi, dragi biskup govori. Volio je narod svoj, svakom ime znao je, svakom ruku pružit htio, jer se tu i rodio. A kad biskup tad zapjeva, ko da munja s neba sjeva, bila su ta sela sva ponosna na biskupa. Novakovićko on je dijete, od glave do pete, ponos svakog našeg sela, koji s njime rado pjeva. Koje borbe Franjo vodi, da bi bili na slobodi? Borio se on za tu svetu crkvu Hrvatsku. Priča, kumi, moli sve za te ljude uboge. Utjehu on daje tom malom stadu ranjenom. Svi u svojom braćom zove, pomoći on svima hoće, ali to su ljudi zloće. Priče kruže zlobne, ružne, i Hrvati Franju tuže. Zašto nije otišao, narod svoj ostavio, grudu svoju napustio, i onako nikog nema, šta li biskup sada sprema? Ali tamo, mila moja, nikla je i nova škola, katolička gimnazija, siromašna ali čista, u hrvatskom duhu blista. A trapisti mjesto sjajno, nikojemu nije ravno. Tamo Marija zvijezda sija, od 1870. biva. Biskup traži, biskup moli, da tu narod nešto stvori. Neki hrle čiste knjige, police se prave lijepe, povijest naša tu se slaže. On poručit želi svima, gdje je naša domovina.